Znanjem, stručnošću i prevelaštvom porodica Živojinović zadužila je Herceg Novi, a ovogodišnji laureat najznačajnijeg priznanja grada ipak je iznenađen nagradom. Jako sam iznenađen zato što prije svega ja sam u ovom mjesecu navršio 89 godina i ja sam već 20 godina penzionisan i tih 20 godina sam proveo u Herceg Novom. Znači, ovo je jedno veliko iznenađenje. Nagradu povezuje sa svojim ocem, doktorom Svetozarom Živojinovićem, utemeljivačem i osnivačem Instituta Igalo, koji je 1964. godine bio prvi laureat. Dvije godine prije toga je otišao u penziju, a kako kaže doktor Relja, nagrada je tada stigla kao svojevrsna kompenzacija jer je penzionisan mimo svoje volje. On je bio, imao 62 godine i mogao je da ostane još na tome mjestu. Međutim, vlasti, ne znam kako to da imenujem, vlasti, opštine, kome, ne znam, bilo je bolje u stvari da on jedan put ode od tamo jer im je smetao i nisu imali čak ni toliko strpljenja da pričekaju te dvije godine pa da ode s mirom Božim da ode u penziju. Na taj način on je otišao u penziju, da nije bio ni ispraćen i u stvari bio vrlo potišten. Njegov sin, dr. Relja Živojinović, postao je jedan od svjetski priznatih oftalmologa i iako je uspješnu karijeru izgradio u inostranstvu, Herceg Novom se vraćao u više navrata. Ja mislim da je važno u stvari da sam ja se vraćao u Herceg Novi dva puta, tri puta, i da sam pokušavao ovdje da se instaliram, međutim nisam htio to da žrtvujem uspjesima u ovoj karijeri i na taj način sam došao u tu situaciju. Intervju sa doktorom Reljom Živojinovićem emitovat ćemo uoči Dana opštine za kada je predviđeno i uručivanje oktobarske nagrade.